Dobar dan svima. Pored svih pobrojanih afera, ministar Viliju Beroš ima i nekih zasluga. Prije svega to što je za vrijeme njegovog mandata postalo vidljivije i očitije nego ikada prije, da se u javnim zdravstvenim ustanovama na rukovodeće pozicije kadrovira ne po sistemu i po ključu liječničkih kompetencija, nego prvenstveno na temelju stranačke iskaznice i političke podobnosti. A to dovodi do situacije u kojoj naši građani kao pacijenti ne mogu ostvariti svoja prava onako kako to u Ustavu i zakonima piše, nego onako kako diktiraju koje kakve interesne i svjetonazorske grupacije koje nameću svoje norme i svoje dogme. Druga zasluga Beroša je ta što je pokazao da nema te krize, kao što je to svjetska pandemija koja ugrožava interese i dobrobit naših stanovnika, koja neće biti iskorištena za koruptivno bogaćenje HDZ-ovih interesnih struktura. Sjetimo se samo aplikacije koje su izrađivale neke cvjećarnice. Sve ovo daje nam ne samo za pravo, nego stvara i obavezu da kao parlamentarna oporba na ovakve probleme i loše upravljanje državom ukazujemo i da neovisno o tome što znamo kakav će biti ishod glasanja o ovoj inicijativi, pokažemo građanima da je oporba budna i da se za njihove interese i za njihova prava složno bori. Hvala.